Evo, profesore, pošto sam vam objasnio prethodni zadatak, pokušajte riješiti zadatak sa ovakvim parametrima. Znači, površinu između y i x plus 1, x je 3 i y je 2. Evo, hvala, Istok, ja ću se potruditi. Ti me dobro prati, pa ako fali je nešto, samo ispravi. Znači ovako, ajmo prvo crtati, ovo je jednostavnije. X je 3, to je dakle pravac koji prolazi na os x kroz 3. Y je 2, je tu. E sad, y x plus 1, to je pravac, ali on je malo kos. I kako ću ga sad najbolje nacrtati? Znate šta je tu najbolje zapravo čini? Da naći sjecišta, znači tog pravca i. U principu mi često tražimo sjecišta za skiciranje. Y je x plus 1 i x je 3. Kako ću naći sjecišta? Tako da, znači prvo ove dvije krivulje. X uvrstim, znači ako x 3, uvrstim ga ovdje gore, u gornju jednadžbu, y je dakle 3 plus 1, 4. Dakle, ako x 3, y je 4, dobijem jednu točku ovog pravca. Dalje, šta je zgodno? Riješiti sustav ova dva pravca, y je x plus 1, y je 2, pa ću odmah time naći gdje se sjeku pravac sa ovom krivuljom. Dakle, y je 2, a x će mi izaći, ako je y x plus 1, tada x je y minus 1, dakle 2 minus 1, x je 1. Točka 1, 2, evo je tu je. I to je pravac, ako imam dvije točke, Istok, je li mi to dovoljno da povuć pravac? Je. Yeah. Super, onda ću ja sad povući pravac i sad ću ja ići postaviti integral. Dakle, sad mi treba ova površina, tu. Sad ću ja probati jer sam to dobro shvatio. Znači, površine, integral dx, integral dy. X ide od lijeve točke do desne točke. Da vidimo, najljevlja točka ovog područja je ova, njen x je 1 i to pišem dole. A desnije, najdesnija, kako bi malo neprecizno rekli, pa će mi metodičari ono zadaviti, okay. Imaju x-eve 3. Okay. Što se tiče y, od najdonje do najgornje, najdonja je 2, a najgornja, koliko ja ovdje vidim, je ova ovdje točka 4. Ne. Evo, nešto sam ja zbrljao ovdje. E, profesor, ovako, znači, ovo nije točno, možemo odmah izbrisati, jer na ovakav način rješavanja integrala vi bi zapravo riješili površinu ovog kvadrata, što kako to zapravo riješiti je, prethodno sam napomenuo da kada gledamo granice y, gledamo od granice donje funkcije prema gornjoj funkciji. U ovom slučaju je to funkcija y je jednako 2 donja, što je točno, a gornja funkcija je zapravo ovaj pravac koji je x plus 1. I točni zapis bi glasio ovako. A, super, to je to. Hvala Istok. Znači, to je to što mi često se zbunimo, mi u amateri. Znači, da mi često uzmemo kao za ovu drugu koordinatu, od donje točke do gornja, treba od funkcije do funkcije, a ovom ovdje području gornja funkcija je ovo, to je y x plus 1. Sad ću ja ovo riješiti. Dakle, prepišem prvu koordinatu, dx, objavljam to prvi integral, integral od dy i y, ide od 2, prepišem donju granicu, znači ovdje pišem i za ravnu liniju, od 2 do x plus 1, što sad radim? Ako sam dobro razumio, sad umjesto y moram ubaciti prvo gornju granicu, minus donju. Dakle, prepišem ovaj dx u granicama od 1 do 3. Gornja granica x plus 1, uvrstim je umjesto y, pa minus donju granicu umjesto y, sad uvrštavam 2. To je to. E sad, ja moram pitati Istoka, ovo ovdje će sve skupa biti x minus 1. Smijem li ja sad ovo izbaciti ispred integrala? Ne. Ne. Zato što nije konstanta. Ovo ipak nije konstantan broj, ovo je znači neka funkcija, samo ću to sad premjestiti. Gledajte, integral uvijek nekako mora završiti sa dx ili dy, a sve što integriramo biti unutra. Dakle, od 1 do 3 integriram x minus 1 i sad, znači trebamo integrirati x minus 1. Prvo, integral od x-a je x na kvadrat kroz 2 minus integral od 1 dx je x. I sve je to u granicama od 1 do 3. Sad, prvo moramo uvrstiti umjesto x-eva gornju granicu koja je 3. Dakle,
umjesto x piše 3 na kvadrat kroz 2 minus 3, zatvorim zagradu, minus, i sad opet u isti izraz, umjesto x ubacim jedinicu, 1 na kvadrat kroz 2 minus 1. E sad, koliko je ovo? Ovo je 9 polovina minus 3, to je 1,5 minus, znači ovo su 3 polovine, ja ću ovako napomenuti. 1 na kvadrat je 1, 1 polovina minus 1 je minus 1 polovina, s ovim minusom je plus 1 polovina, 3 polovine i 1 polovina su 2. Ja mislim da ovo sad dobro riješeno, ima smisla. U prethodnom primjeru imali smo površinu kvadrata koja je bila 4, sad zapravo imamo trokut koji je dvostruko manji površinom, dakle površina je morala izaći 2 i nama je to izašlo. Isto, ok, jesam li prošao? Jesi. Ok, hvala lijepa. Hvala što ste gledali ovaj video.